ceste, nove pruge. Miješalica, miješalica. Vrum, vrum. Campi, moramo pomoći ljudima. Jakove, što radiš? Igram se. Opet si napravio užasan nered, a rekla sam ti da odmah zaspiš. Neću spavati. Znaš li koliko je sati? Mama, molim te, ja bih se još malo igrao. Ne, naigrao si se. Pospremi campija. Okay. I ostale plišance isto. Dobro. Vidi, dušo, već smo se igrali puno igara. Prvo smo se igrali vlakićem, onda smo se igrali mornara. I ti si mi obećao da ćeš zaspati. Što je sad? Trbuh me boli, Ajde, prestani glumatati i jedno spavaj. Ali nemam volje za spavanjem. Da vidimo kamo je ta volja nestala. Mislim da te čeka baš tu u krevetu. Ne, nije tu. Pogledao sam. Izletila je kroz prozor. Jakove, tu! Vidi, ujutro moram rano ustati jer moram pregledati mnogo ispita. Molim te, idemo spavati. Može tako, Janje moje? Kada spavam? Jakove, što ti je danas? Molim te. Što nije u redu, dušo? Ajde, ljubavi, reci mi što se dogodilo. Opet onaj dječak. One škole koji te muči već neko vrijeme. Nije to. Nedostaje mi tata. Htio bih da dođe. Da se igramo. Ali znaš da ne može doći, dušo. Ali zašto? Zato što je još uvijek daleko. Ali bolje da ti sad odeš na spavanje i da misliš o lijepim stvarima. A ja ti obećam da bismo sutra mogli u mali posjet parku. Okej. Tamo bismo mogli kupiti sladoled. Još i bolje. Laku noć. Laku noć. Hoćeš da ti donesem kekse s cimetom i toplo mlijeko? Neću. Onda što da učinim? Ispričaj mi priču. Priču? Da. Može. Snjeguljica? Ne, mama. Ispričaj mi kako ste se ti i tata upoznali. Pa dušo, to sam ti ispričala već 1000 puta. Još ti nije dosadilo. Ne. Snjeguljica je dosadnija. Hoćeš to opet čuti? Da. Ajde. Aha, ne. Mama i tata upoznali su se kad su bili jako mali. Mama? Što to pokušavaš? Kako to misliš, Jakove? Pa pričam ti cijelu priču. Ali kako mi prije nisi pričala? Nego kako sam je onda pričala? Pričala si uz pomoć mojih igračaka. Pa daj ne, u ovo doba noći, uskoro će ponoć. Mama, molim te. Htio bih te slušati kako pričaš uz pomoć mojih igračaka. Onda sam jako sretan. Stvarno? Da. Inače ne mogu ni lijepo sanjati. Vidiš? Ne ide! Dobro, može. Stvarno? Ali nećeš izlaziti iz kreveta dok pričam i zaspat ćeš čim završim. Dogovoreno? Da, dogovoreno. Otac Grgur i majka Dragica upoznali su se kad su bili jako mali. Imali su 7 ili 8 godina ko ti. Ko ja? Ko ti. I tog dana kad su se upoznali bilo je ljeto. Bio je to jako vruć ljetni dan. Vidi, Grgur je tog dana odlučio pobjeći od kuće. Hop! Želim pobjeći od kuće! A odlučio je pobjeći od kuće jer se majka Anica naljutila na njega. Vidim li ja to mrlju od tinte na tepihu? Ne, to nije mrlja, to je karta. Što? Zar da ti
povjerujem. O, moj Grgure, i onako se stalno selimo s jednog mjesta na drugo. To što radiš je loše. Pa sad moram cijelu kuću pospremiti, pogledaj malo oko sebe. To ni vrhunski odrezač čistoću ne može počistiti. Mama, daj me, molim te, slušaj. Ne mogu te saslušati, Grgure, ni riječi. Idi s mjesta na spavanje. Neću spavati. Jednog dana ću otići i putovat ću svijetom. Sam, bez tebe. Bolje da i ja odem do najbliže trgovine po jači deterđent. A tepih je bio tako nov. To reče Grgurova majka i ode u dućan. A Grgur je za to vrijeme razmišljao što će mu sve trebati dok je odlazio. Žuti autići koje mu je poklonila teta i slomljene tračnice od vlakića. Ali nisam ih ja slomio. Tetin Matek ih je slomio. Uvijek je tetin Matek kriv. Pa je. Na kraju njegova tanta obukao je majicu na kojoj je pisalo svi putevi vode u Rim. Tako. I čvrste čizme. I dok je odlazio, govorio si je... Kako će tužni biti mama i tata kada me ne nađu kod kuće? Ali, vratit ću se kada budu stari kao bak. Ću jako bogat i jako slavan. Njegov auto. Mama, pali motor. I još jedna stvar. Njegov avion. Vrum, vrum. Sletanje! Mama, počelo je. Da. Još samo fali Čarolija. Gdje ćemo od kuće? Ako želiš, možeš sa mnom. Jesi li ti lud? Joj! Danas imam juhicu od debelih muhica. Pa, znaš? A kad imaš juhicu od debelih muhica, pa kad još za večeru dobiš drekece... Želim povići neki stav, gdje me mama i tata nikada neće pronaći. Negdje iza brda i gora, u Rimu, Kinu ili mjesto na moru koje smo posjetili prošlog ljeta. Tamo je bilo odličnih punjenih dagni. O, dagnje, njam, njam, njam. Punjene s čim? Kozicama. Fuj! Šmrtima. O, da, njam, njam, njam. Ali, kako ćeš
otići tako daleko? Ne misliš valjda pješke? Ha? Pa zašto ne? Imam ove super čizmice. S njima mogu proputovati cijeli svijet. Hoćeš sa mnom? Ha? Putovati s tobom? Da. Ali kad ćemo jesti? Pa možemo nešto ovako, s nogom. Ali ja nemam nogu. Pa, dobro. Znaš što? Mislim da ću ipak ostati kod kuće. Juhica od debelih muhica mi je baš fina. S Bogom! Bog! Šunja! A dok je Burik odlazio, Grgur se sjetio svoje učiteljice. Jadan Grgur, otišao je na daleko mjesto i kad se vrati bogat, misli se vratiti s velikim autom ili avionom. Učiteljica bi govorila takve stvari o njemu i svi bi se nekako pitali što je s njim. A Burek bi bio jako žalostan što nije otišao s njim. I sve bi bilo jako lijepo. Grgur je hodao i napokon se strašno umorio. Mama, što to pokušavaš? Nije mogao ići brzo jer mu noge nisu bile osobito duge. Mislio je kako bi bilo krasno kad bi imao zeleni bicikl. Da, kako bi to bilo lijepo kad bi imao takav krasan zeleni bicikl. I iznenada se sjeti svog prijatelja Frana. Htio sam... Fran! Koliko puta sam ti govorila da se ne dereš kroz prozor? Ispričaj me, Grgure. Baka! 1000 puta sam ti rekao da me ne sramotiš pred prijateljima! Nemoj ti meni, baka! Uvijek se dereš kroz taj prozor. To ti je zato jer slušaš glasnu glazbu, pa ništa ne čuješ. Oj, baka! Kuc. O, Grgure, još si tu? Da, treba mi tvoj bicikl. Pa ne znam baš, nešto mi bicikl... Što je rekao? Pitao ako mu posurim bicikl, baka. Molim? Pitao ako mu posurim bicikl, baka! Pa što se dereš, nisam gluha. Baka, daj mi već neke štrukle ili nešto! Štruklice! O, ispeći ću od jabuka, kruška i šljiva. Kuc. O, Grgure, trebaš li što? Da, Fran, trebaš mi dati svoj bicikl. Pobjegao sam od kuće i mama i tata će mi biti jako žalosni kada me tamo ne nađu. Neću ti dati svoj bicikl! Nećeš? A dobro. Vratit ću se kada budem jako bogat i jako slavan. Imat ću auto i avion isto. Bićeš jako bogat! Da. Pa, daj se onda vrati kod mene kad postaneš bogat. Možda ću ti onda prodati bicikl. Treba meni njegov
bicikl. Mogu proputovati svijetom pješke. Grgur je krenuo dalje pješke i stigao do ugla sljedeće četvrte. Bila je to ulica u kojoj je živjela Dragica, a tamo su živjele i njene prijateljice. Skoncentriravajte se. Pogledaj to onog momka. Pa nosi zimske čizme usred ljeta. Da, jako je čudno. Nešto mu piše na majici. Hajdemo do njega. Može, idemo. Dok su cure razgovarale s Grgurom, Dragica nije znala da su oni u njihovoj ulici. Sjedila je na balkonu i dosađivala se. Vani je bilo jako vruće i nigdje nije bilo nikoga. Tamo, na udaljenoj strani ulice, ugledala je 3 djevojčice, a s njima je bio netko koga nije poznavala i brzo ode do njih. Bio je to prvi susret Dragice i Grgura. Približavali su se jedan drugom i svakim su se korakom sve više i više voljeli. No, nisu to pokazali jedan drugome. Ej, Dragice! Pa ti! Bog, cure, ko je ovaj novi prijatelj? On je lutalica i želi lutati svijetom, ali znaš kako? Pješke! Pa ako neko želi lutati svijetom, mora imati bar bicikl. Pa, ne mora, znaš. Imam ja bicikl, ali sam odlučio lutati svijetom pješke. Kako hrabar momak. Pravi pustolom. Baš nam se sviđaš. Dragici se nije sviđala sva pažnja koju su mu cure poklanjale. Bila je ljubomorna. Oh, hvala vam, cure. A sada karta. Karta. Karta? Karta! Wow. Nego što? Karta je jako potrebna stvar. Joj, morao si ga vidjeti kako je zgodan bio. Bila sam toliko zaljubljena da nisam mogla izgovoriti ni riječ. Mama, opet prekidaš priču. Mama, molim te, priče dalje. Što? Došla si do ono kad djevojčice pitaju tatu za čizmice. Mama, molim te, ispričaj tu priču. Hoćeš čuti o čizmicama? Da. Dobro, može. Pa dajte mu pogledajte čizme. Baš su ti super čizmice. Pa da, ako želimo putovati svijetom, čizmice nam ne bi smjele biti problem. Meni se više sviđa tvoja majica. Svi putevi vode u Rim. Ali gdje je Rim? Znaš li ti? Ne znam. A ti? Nemam pojma. Što ćemo sad? Ha, nijedna ne zna, jel da? Još nismo učile geografiju, svejedno. Ti znaš, zar ne? Ja naravno znam. Rim. Rim? To je grad iz priča. Slušajte. Rim je moj najdraži grad. To je glavni grad Rimljanske. Rimljanska? Mogao bih vam pričati o Rimuniji. Misliš Rimljanskoj? Rimljanska? Ne prekidaj me, to je jako nepristojno. Oprosti. Zapravo znali smo gdje je Rim.
Svi znaju za Rim i Rimljansku. U pravu si. A ja moram nastaviti sad slutanje. A tebi, Dragice, poklanjam ovu majicu. Stvarno? Kao uspomenu. A, hvala, Grgure. A vi se čuvajte. Bog! S Bogom, Grgure! Dragica je uskoro saznala istinu o Rimu koju druge djevojčice nisu znale. Otac joj je rekao da Rim nije glavni grad Rimljanske, nego Italije. Sanjala sam da smo se mogli vjenčati u Rimu i zajedno lutati i putovati svijetom. Bilo bi lijepo posjetiti i Rimljansku. Bila sam toliko sretna da ti to sad riječima ne mogu opisati. Mama, što se dogodilo mom tati? Nije imao novaca, a htio ići u trgovinu igračkama. Mama, molim te, ispričaj mi tu priču. Jakove, nije ti dosta za večeras. Ajde, vrijeme je za spavanje. Ali mama, trgovina igračkama. Dobro, trgovina igračkama. Evo ga. A to nije on. To nije prodavač igračaka. Tu je, evo, taj je stari prodavač igračaka radio cijeli dan. Nije me briga. I bio je umoran, kao i inače. Jej. I htio je otići doma i odmoriti i spavati, ali noću nije mogao spavati. Jakove, zar ti nisam to već ispričala? Što? Prodavač igračaka imao je i ženu. Stvarno? Uj? Pogledaj se samo, još uvijek spavaš. Ajde, ustaj, bavit ćemo se aerobikom. Opet? Da, opet, s mjesta ustaj. Jučer smo se bavili aerobikom. Jučer smo se bavili aerobikom i danas ćemo opet. Tako će biti od sad, nadalje i u buduće. Ješćemo zdravu hranu i bavit se aerobikom. Aerobik u ovim godinama. Pa stari smo, zar nismo? Ma ne, Leonarde, nismo mi stari ljudi. Tako smo lijepi i vitki. Zajedno ćemo putovati po cijelom svijetu. Ha, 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 ho, ho, ho. Hodajući? Ne, trčeći. Zgodni moj mužu, ne možeš ni zamisliti sva mjesta koja ćemo posjetiti. O, zgodan sam. Ne još! Moraš se više baviti aerobikom, pa ćeš biti zgodniji. Dobro, ajde, idemo se baviti aerobikom. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Leonarde, kamo ti? Pa znaš, moram na posao u trgovinu. Doći će nam mušterije. Ljubavi! Prvo aerobik i doručak, a onda ćeš ići na posao. Ne želim! Dobro. Onda ću ti ispržiti patliđane za doručak. O, fuj, dobro. Idemo se baviti aerobikom. I 1, i 2, Stop! Oslijedit ćeš se! Nisam ja, Leonard. Ja sam Ninja Lenny-san. Jo! Konnichiwa. Sve me boli. Moja leđa, moje ruke, moje noge, joj. Moj
tata! Moj tata te čeka u trgovini. Molim, netko je u mojoj trgovini, pa su mjesta da ga vidim. Ha? O, dobar dan, mladi gospodine. A što biste htjeli kupiti? Lavića, medvjedića, slonića, zmajća, tigrića ili jednouhog campija, da čujem. Pa, ne želim ništa kupiti. Želim vam nešto prodati. A, dijete, ja ne kupujem igračke, ja ih prodajem. Hop! Ali, kako onda nabavljate igračke koje prodajete? Pa, zapravo ih ni ne nalazim. Kupujem ih, Pa, onda molim vas kupite i moje. ali ne kupujem ih od djece kao što si ti. Kupujem ih od tvornice. Ojoj, nemoj plakati, molim te, ojoj. O, da! Tigrić, izvoli. O, hvala vam. Hop! Već je kasno. Nije se lako nositi s mušterijama kao što si ti, nakon dugog i napornog dana. A ja još moram jesti patliđane. Joj! Grgur je izašao iz trgovine s igračkama, radostan sa novim tigrićem u rukama. Hop! Hop! Svugdje je tako mračno. Nigdje nikoga. Gladan sam i uopće nemam novaca. Idi doma, idi. Da idem doma? Dobro. Grgur se brzo vratio kući, ali majka Anica se naljutila na njega jer je zakasnio na večeru. Gregore, gdje si ti do sad, pa večera se ohladila? Oprosti, mama. Ništa oprosti, smjesta na spavanje. Kada se Grgur sljedećeg jutra probudio, čvrsto je odlučio pobjeći od kuće. Da, kamo god bi Grgur išao, stalno je sanjao o novim mjestima. A s vremenom se pokazao kao pravi lutalica i posjetio je razna mjesta širom svijeta. Da, prvo je otišao u Afriku. I tamo je pomagao životinjama bez obitelji. A onda se preselio u šumu. I tamo je našao špilju. Ušao je u nju i ugledao je čudovište. Jakove, bilo bi dosta za danas. Jakove, gdje si? Tatu je bilo strah i odmah se vratio kući. Ne, tatu nije bilo strah. Otišao je u bolnicu i tamo je pomagao siromašnim ljudima. Mama, sjedi ovdje. Cijepio je mnogu djecu i sprijateljio se sa svima. Idemo se igrat doktora. Ide sad mala pikica, nič ne bu bubalo. Hej, nikad nije nanio ni jednom djetetu. A onda se preselio. Kamo je otišao opet? Otišao je na vrh planina. Pazi, pašćeš! Ali tada nije pao. Tamo je bilo jako hladno. Posvuda je bilo leda. A onda se led počeo topiti. Tata se previše trudio za sve ljude kako bi pili čistu vodu i jeli sladoled kad odrastu. I pričao je s mnogim ljudima staklenih očiju. A onda je poletio sa svojim ptičim prijateljima. I sletjeli su na pusti otok! I van je bilo jako mračno, jer je bila noć.
nebu. Da, nebo je bilo puno zvijezda i mjesec je bio pun. Stari mjesec rekao je Grguru: Tako si umoran. Umoran! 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 Hej! Grgure, tako si umoran, tvoja žena i sin. I žena i sin! I žena i sin! I žena i sin! I sin i žena! Hej! Tvoja žena i sin te čekaju. Čekaju! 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 Čekaju, prdekaju! Spavaj, Grgure, spavaj. I mahnuli su puno mjesecu za laku noć. Laku noć! A tata je nastavio svoje putovanje. Brodom. I onda je došao veliki val i potopio ga. Mama, tata je pao u more. Idemo zajedno pasti u more. Idemo. Tata je plivao i naišao na brodove i kuće pod morem. A onda je vidio ribice. Plave, crvene i žute. I zajedno su plivali i plivali i plivali i plivali i plivali. Kad je Dragica bila studentica geografije, počela je raditi u časopisu o putovanjima. I tamo su se ponovno sreli. A nekoliko godina kasnije i vjenčali. Kamo god bi Grgur išao, stalno je hvatao svoje snove. A Dragica je svoje snove ostvarila ovdje. I Dragici stalno jako nedostaje Grgur. I stalno bih htjela da se vrati. Dragice! Jakove! Dragice! Ja!